Znate li šta znači mi hram? Gdje hođa, tu uči, tu ti to... Ono mjesto, jeli, u džamiji gdje hođa? Ja, ja. Aha, dobro. Dobar dan. Dobar dan. Znate li šta znači mi hram riječ? Jeste li čuli kad za tu riječ? Nijesam nigdo, ti pravo kajem nijesam. Niste? Nijesam. Zdravo. Zdravo. Da li si čuo za riječ mi hram? Da. Znaš li šta znači? Malo je li teško objasniti, ali znaš na što se misli? Ne znam kako baš da kažem. A znaš gdje se nalazi? Šta je u pitanju? Možeš nam onako malo riječima onako objasniti? Pa u džami gdje hođa uči. Jeste li čuli za izraz mihrab? Jesam. Znate li šta znači? Pa svaki musliman trebao bi znati o stvari. Mihrab je mjesto gdje efendija predvodi namaz ili džemat. To je njegovo jedino mjesto koje je obilježeno u džamiji. Gdje ne može svako osim efendije predvoditi. I to je njegovo mjesto. Jeste li čuli za izraz mihrab? Mihrab je mjesto u džamiji gdje efendija klanja, uči Kur'an i tako. Znate li šta znači riječ mihrab? Mihrab riječ znači u džamiji, znači ono mjesto samo za glavnog imama gdje predvodi naše džematlije. Euzu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Gledaoci, assalamu alaikum. Mihrab je obavezan element koji čini svaku džamiju ili mesdžid. To je mjesto za imama koji predvodi namaz i obično je smješten nasuprot glavnom džamijskom ulazu i određuje pravac kibli, pravac prema Meki, prema kojoj se svi muslimani okreću namazu. Riječ mihrab izvorno nije imala vjersko značenje i u arapskom jeziku je značila posebna soba u kući. Primjer radi, u srednjovjekovnim je utvrdama to bila prostorija u kojoj se nalazilo prijestolje. Kod prvih muslimana i prvih vjerskih zajednica na arapskom govornom području, pod pojmom mihrab se podrazumijevalo posebno mjesto na kojem se obavljala molitva. Halifa Osman ibn Afan je naredio da se označi zid u džamiji poslanika Muhammeda a.s. koji je u pravcu kibli. Kasnije je namjesnik Medine Omer ibn Abdulaziz mihrabu dao konačno značenje. To je postala niša u zidu kako bi vjernici u džamiji znali u kojem je pravcu kibla, pa shodno tome i klanjali u tom pravcu. Za vrijeme zajedničkih molitvi u džamiji, imam stoji u mihrabu, a vjernici koji klanjaju su iza njega. Niša mihraba je uglavnom u gornjem dijelu dekorisana ukrasima različitog oblika, ali postoje i jednostavni mihrabi bez ikakvih ukrasa i natpisa. Ukrasi u mihrabima su uvijek bojeni različitim bojama. Mihrab također omogućuje da glas imama koji se odbije od njegove površine jasno čuju oni iza njega. Najstariji do danas sačuvani mihrab je vjerovatno onaj u Jerusalimu, u sobi ispod stijene u kupoli na stijeni, kubetu Sahra. Međutim, najpoznatiji i najraskošniji mihrab jeste bez sumnje onaj u Kordovskoj džamiji. Ukrašen raznobojnim mozaikom od livenog stakla i zlata, koji je bio poklon bizantijskog cara Nikifora halifi Hakemu II. Mihrab je od rezbarnog alabastara i mermera, a njegov vrh je od jednog komada mermera oblikovanog poput školjke, što stvara nevjerovatnu akustiku. I najmanji šapa se prenosi tako da ga mogu čuti na velikoj udaljenosti. Neizostavan dio mihraba u bosanskim džamijama je kaligrafski ispis koji se nalazi odmah iznad niše. Mihrab je oduvijek bio obavezan element svake naše džamije, bilo da se radi o monumentalnoj ili beskupolnoj džamiji. Mihrab
monumentalne džamije najčešće ima pravougaoni okvir sa više profilacija koje prate obris mihraba. Na vrhu se nalazi kruna kao završni dio mihraba, najčešće bogato profilirana. U posljednje vrijeme neki mihrabi odudaraju od ustaljene prakse. Neko je rekao, mihrab se zove mihrabom jer je on ratno poprište. Harb znači rat. U njemu se vodi rat protiv šejtana kako ne bi obuzeo srce čovjeka.